Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobrodošli u tjedni izbor. Ovo su vijesti koje su obilježile tjedan. Od ovoga tjedna skuplji električna energija i plin, vlada počela s provedbom mjera za pomoć poduzetnicima, kućanstvima i ostalim skupinama. Od utorka ponovno skuplje gorivo, rastu i cijene osnovnih namirnica, prijeti li nam pad standarda. U Brodsko-posavskoj županiji privremeni smještaj do sada našlo oko 120 osoba iz Ukrajine. Slavonsko-brodska podružnica Instituta za povijest predstavila javnosti čak 3 nova izdanja. Stigao je početak travnja, a to znači i poskupljenje energenata, plina i električne energije. Plin bi u prosjeku trebao rasti za 16, a struja za 9,6%. Isti dan, dakle u petak, na snagu je stupio i vladin paket mjera za ublažavanje rasta cijena zbog poskupljenja energenata vrijedan 4,8 milijardi kuna. Uz kućanstva i gospodarstvo mjere su osmišljene i za socijalno ugrožene kategorije, pa tako i umirovljenike. Jeste možda se informirali, ali spadate u neku kategoriju? Spadam, nisam se informirala, ali mislim da ću sve saznat na vrijeme. Papirnati dio nisam uključena, ali ovaj informativni dio onako djelomično sam uključena. Tako da informiram se dobro. Je li evo to dovoljno za umirovljenike? Nije, sigurno nije. Dosta je to loše, evo čovjek na primjer radi 35-40 godina, odvaja, štedi ovo ono i na kraju. Korisnici nacionalnih naknada za starije osobe, novčanih naknada za nezaposlene hrvatske branitelje i novčanih naknada za civilne stradalnike iz Domovinskog rata, dakle i članove njihovih kućanstava. Oni koji pripadaju više kategorija pravo mogu ostvariti samo jednom. Ta prava se ne akumuliraju, dakle oni će dobiti kao kućanstvo ili kao samac jedan takav bon, odnosno ostvarit će pravo na naknadu u iznosu od 200 kuna. U prostorijama centra, odnosno u našem prijemnom uredu, korisnici, ljudi koji imaju pravo, mogu doći i podnijeti zahtjev. Dakle, nema potrebe ni za velikim gužvama, ni za pritiskom. Mi imamo cijeli travanj za ostvariti pravo u travnju. Cijene rastu, plaće i mirovine baš i ne. Prije samo 2 godine 100 kuna vrijedilo je puno više. Učinke inflacije građani osjete na svojim novčanicima iz mjeseca u mjesec. Procjenjuje se da će prosječna stopa inflacije u 2022. godini doseći 6%. Najviše je to porast od krizne 2008. godine kada je iznosila 7,1%. Prijeti li nam pad standarda? Evo kako su sve ovoga tjedna komentirali Brođani. Koliko se novca ostavi u trgovini za ova mala kolica? Evo, za ovu količinu sam ovdje ostavio 220 kuna. Evo, što se može kupiti za 200 kuna? Koliko stvari? Pa eto, uzeo sam 2 litre ulja, 2 šećera, malo voća, pa konzervi hrane za psa. Evo, čips jedan i to je to. Nije ništa posebno. Isti iznos danas, slaže se Predrag, nije ni približno onome što je bio prije 2 godine. 100 kuna primjerice dovoljno je tek za oko 5,5 litara ulja, 14 litara mlijeka ili 15 kilograma brašna. Nešto možete za taj iznos kupiti, naravno da, ali mislim da je to isto malo sve. Cijene idu gore svaki dan, evo sad sam tu gledao nekakve sve to poskupne. Ne puno, ali idu gore. Mogu reći čak i u kratkom roku, nije to sad samo što kaže da je to sad prije 5, 6, 7 godina. Eto, možemo reći u roku možda 7, 8 mjeseci da je već su cijene toliko otišle da kaže neka ono 3%, 4%, nije točno. Zna se koliko je otišlo, ništa nije ispod 25, 30, 40%, ali govori o nekim stvarima još o 100%. U Brodsko-posavskoj županiji privremeni smještaj do sada je našlo oko 120 osoba iz Ukrajine. Među njima je i Marija, 16-godišnjakinja, koja je sa sestrom i majkom trenutno smještena u privatnom stanu u Slavonskom Brodu. Njezina je ljubav glazba već je snimila i objavila i antiratnu pjesmu. Glazbu i melodiju napisala je prije rata. Kada je rat počeo, nastale su i riječi. How can I even sleep? How can I live? A poruka ove pjesme, kaže Marija, je jednostavna. Like it's a gingerbread. Don't be afraid. And
I just want to say, I just have to say that Ukrainians are very strong people and they can do everything. Yeah. Marija se glazbom bavi od 13. godine, svira harfu, klavir i gitaru, sama piše glazbu i stihove, pjeva, snima i montira video spotove. No sve to u jednoj sekundi prekinuo rat, rat koji nitko nije očekivao. Iz Kijeva od ratnih strahota Marija je u Slavonski Brod došla sa sestrom i majkom. Like, I have no words for this, because I can explain it for you. Like, it just happens. Some had like their bags packed, some just thinking that, oh no, that's crazy, that's not gonna happen, it's not real. But it happened, and we just not understand why and why, what our people did wrong, for what? Why do they came to our houses and kill people? Like, what's wrong? You don't have your own problems? You just come to our home and just ruin it and kill our children. It's crazy. Iako su na sigurnom, i dalje su u strahu jer brojna rodbina i dalje je u Ukrajini. Our dad is still in Kyiv. He didn't go from Kyiv and he defends our city. Spontano i prirodno došlo. Svi smo se poistovjetili sa njihovom tragedijom kroz koju prolaze. Mislim da većina ljudi koji su trenutno u Slavonskom Brodu još uvijek se sjeća strahota iz Domovinskog rata. Jednostavno morali smo reagirati na isti način na koji je nama pružena pomoć prije 30 godina. Unatrag nekoliko mjeseci naši svinjogojci bili su gotovo na koljenima. Otkupne cijene svinjskog mesa su padale ili stagnirale, a troškovi samo rasli. Cijene su sada na tržištu u porastu, no naši mali i srednji proizvođači pitaju se kako dizati prodajne cijene koje će neminovno ići gore, a da pri tome kupce, posebno one stalne i dugogodišnje, ne izgube. Iskreno, evo ovako, najjednostavnije presipanje iz šupljeg u prazno. Eto, znate, onda sve kako je. Znači, ja danas moram biti od svinjara do domara, bravar, mehaničar, vodoinstalater, električar, sve moram sam raditi. Recimo struju ovdje, imamo oko 1500 kuna ratu, što se tiče, imamo puno grijalica za svinje, one jako puno troše, pa mlinovi i to. Dosta 1500 kuna je bilo, sad očekujem da će biti 2500 sigurno. U općini Klakar u ponedjeljak je održana završna konferencija projekta Žene snaga zajednice. Riječ je o drugoj fazi projekta iz programa Zaželi. Na konferenciji su predstavljeni rezultati, ali mogli su se čuti i dojmovi žena koje su kroz program bile zaposlene. Evo što će pamtiti. Vozila me i čekala me kod doktora i lijekove mi donaša kad je, ono, trebam nešto doleti. Ona meni. Znači, meni fali. Meni ono, ja volim pričati. Pa i ona, ono, šta ja znam, i ona baš voli pričati isto. Meni je ugodno s njom. Jedna i druga skupina su izrazito zadovoljni, naročito djelatnice koja je ranjiva skupina. Uspjele su se zaposliti, dodatno educirati, dobiti neke dodatne vještine, tako da bi sad na tržištu rada imale dodatnu vrijednost. S druge strane, korisnici u ovih 12 mjeseci su imali jednu višestruku uslugu, a ono najbitnije, imali su jednu skrb o samih djelatnika. Projekt je sufinanciran sredstvima iz Europskog socijalnog fonda. Iznos projekta je bio 1.114.360 kuna, u cijelosti je financiran iz Europske unije. U projektu je bilo zaposleno 12 žena i kroz projekt je prošlo 85 krajnjih korisnika koji su iznimno zadovoljni. Jedinicama lokalne samouprave i drugim ustanovama i udrugama koje su se uključile u program Zaželi pridružio se i Informativno-pravni centar u Slavonskom Brodu. U drugoj fazi programa Zaželi provodili su projekt Želim raditi, čiji su rezultati predstavljeni na završnoj konferenciji. Kao prvo bio je razgovor, onda pomoć kod
kućanskih poslova osnovnih, odlazak u prodavaonicu, odlazak u ljekarnu i tako. Od običnog razgovora do pomoći, a ja osoba kakva jesam, ja sam se ono svesrpno davala na tome, nema opis posla koji ima sve što god treba. Ukupna vrijednost ovog projekta je 899.425 kuna i on traje od 4.1.2021. do 4.7.2022. godine. Postignuti su ciljevi rezultati, zaposlili smo 10 žena s područja naše Brodsko-posavske županije. Imamo grad Nova Gradiška, Slavonski Brod, općina Okučani, Pocrkavlje i Nova Kapela. Sad sam radila neku zdjelu, osjećaje, prvi puta sam to radila, osjećaje, ne mogu pisati, sva ovaj, smirenost je neka i zanimljivo je to sve raditi. Baš mi je drago što su i to uveli kod nas. Saznice su jako super, zainteresirane su, jako su pažljive i žele nešto postići da nauče. Znači da nešto stvore iz svojih prstiju, da su one to napravile. I onda će odnesti svojoj kućici, pa će staviti nešto na stalažu i tako, imat će jednu krasnu uspomenu. E tako, vidiš. Znači ne moraš samo puno vode stavljati, nego da. Idi ovaj, više u boju. Djeca najviše vole oslikavati, znači na platnu, koliko sam vidjela. Tu im je jako lijepo što mogu razvući te boje u širinu. Najviše se traže i najviše vole crtati recimo cvjetne motive, pejzaže, nešto što onako mogu se uvući u taj lik, kako bi rekla, u tu prirodu. Likovno kreativne radionice same po sebi imaju za cilj razvoj nekakvog kreativnog mišljenja kod ciljne skupine, razvoj umjetničkih sklonosti kod ciljnih skupina. Slavonsko-brodska podružnica Instituta za povijest predstavila je utorak javnosti čak tri nova izdanja. Urednici knjiga predstavili su znanstveni časopis Krinija Slavonika, priloge za povijest Broda i okolice, te zbornik radova znanstvenog skupa Dunav u hrvatskoj povijesti i kulturi. Samo manji dio radova u Skriniji pišu, objavljuju naši vlastiti zaposlenici u podružnici. Naravno da uvijek ima i ponetko iz podružnice i također iz naše matične kuće u Zagrebu, ali zapravo prevladavaju autori sa drugih, raznih drugih institucija u Hrvatskoj. Pokrivamo razdoblja negdje od srednjeg vijeka pa do 20. stoljeća i kao što je to obično praksa, ja bih rekla, najviše nekako radova ima iz 20. stoljeća, tako osim Đure Đakovića, tu je također tekst i Davida Magdića koji se bavi vojnom poviješću, odnosno operacijom Orkan na području zapadne Slavonije. I svakako posebno za Brod zanimljiva tema koju je napisao Tomislav Smolčić, crtice iz ratne povijesti mosta između Slavonskog Broda i Bosanskog Broda obuhvaća razdoblje od ožujka do listopada 1992. godine. Što se vijesti iz kulture tiče, ovoga smo tjedna izdvojili izvedbu Carmine Burane u kazališno-koncertnoj dvorani Ivane Brlić-Mažuranić u Slavonskom Brodu. Poslušajmo kako je zvučalo. Za kraj sport. Završila je sezona u drugoj hrvatskoj kuglačkoj ligi Istok u kojoj Slavonski Brod imao dva svoja predstavnika. Baš su se u posljednjem 22. kolu sastali Brod i Zanatlija koji su ovaj susret dočekali u različitim raspoloženjima. Naime, bez obzira koji rezultat ostvare, kuglači Zanatlije ostaće na četvrtom mjestu dok se Brod bori za ostankom u ligi. Igrali smo ove godine jako dobro u gostima. Imali smo neki poraza, nažalost nismo bili cijelu sezonu da smo mogli igrati sa najboljom ekipom, ali ove godine nismo nikad toliko pobjeda imali u gostima kao ove godine. Imali smo neke poraze koje smo doživjeli baš zbog neekipiranosti, dečki su imali obavezu u reprezentaciji, pa su se vratili, nisu redovno trenirali, pa je bilo puno ozljeda. Tako da rezultat kakav je, četvrto mjesto ove sezone, bolje nismo mogli, ali definitivno se vidi potencijal koji se svi ovih godina pokazivao. Prvo bi čestitao Zanatliji na pobjedi.
nije nam išao to na, taj razmet nam nije išao, a ujedno imamo cijelu sezonu nas prati, imamo deficit igrača, imamo igrače koji su nam otišli van, otišli su ljudi raditi, jednostavno nismo se mogli popuniti sa igračkim kadrom. Nakon što su na domaćem parketu u Jedinstvenoj Hrvatskoj košarkaškoj ligi za igrače koji su rođeni 2005. godine i mlađi, kadeti Marsonije imali 4 uzastopna poraza, sada su povezali 2 uzastopne pobjede. Nakon Međimurja iz Čakovca u 11. kolu na Vijušu su mladi Brođani sada s uvjerljivih 80-69 nadigrali Šibenku, od koje su bili bolji i u prvoj utakmici. Pa moram reći da smo otvorili utakmicu izvanredno, povili smo 10 razlike, međutim u drugoj četvrtini smo ušli malo u rotacije i tu smo pali u igri, Šibenka je to dobro iskoristila. Nakon ulaska u drugo poluvreme tu smo odigrali fenomenalnu četvrtinu, napravili 10 razlike i držali do kraja. Moram reći stvarno da su dečki pokazali želju i volju, da im je stalo, da hoće i na kraju i da mogu. Ovo nam je jako bitna pobjeda za daljnji tijek natjecanja. Razlika ove dole utakmice i ove slične su bile zanimljive do samog kraja. Dobro, ovdje možda malo pri kraju lakše, jer nakon te velike serije preokreta teško smo se više vratili u utakmicu. I dolna utakmica u Šibeniku i ovdje, nažalost, mi sa naše strane nismo bili kompletni. I mada nije opravdanje, ali sigurno bila još možda zanimljivija utakmica dalje sa nekom većom klupom i tako. Saslužene 2 pobjede na kraju, doli smo imali mi zadnji šut, međutim falili smo, ovdje su oni malo prije riješili i tako završili. Sa sportom smo stigli do kraja još jednog tjednog izbora. Pratite nas ponovno sljedeće nedjelje samo na programu Slavonsko-brodske televizije. Ugodan ostatak dana. Doviđenja.